Jednom davno u Istri je živio Veli Jože, preko 300 godina star div. Orijaš, jak kao bik, kuštrave glave, razdrtao dijela i praša. Gorostas Jože živio je kao kmet u istarskom gradiću Motovunu. Nosio je motovunjanima u vrtove gnoj, trijebio korov, pasao blago, prenosio u vinograde zemlju. A koliko se kinio u šumi i na rijeci, gdje su mu užeta ožuljala ramena, kad je vukao lađe protiv struje. On će odoljeti i težemu poslu, samo da opet ne ozlovolji svojih gospodara, koji su postali prema njemu tako dobri. Ali okrutni motovunjani protjerali su ga iz grada. Veli Jože odluči odružiti se s drugim divovima kmetovima i postati slobodan. On će podignuti strehu na svojoj grudi, napuniti je marvom i pšenicom, živjeti sam i slobodan. U malo dana sakupi taj došljak oko sebe 20 drugova i povede ih u gore, negdje između Pazina i Motovuna. No njihova sreća u slobodi nije potrajala. Čudne su glasine kolale naokolo. Divovi su se povukli u šume, spremaju se na navalu. Od debala cerova prave oni batine s kojima će sići u gradove i zametnuti krvavo kolo. Zakleše se da će se hraniti samo ljudskim mesom, napajati se krvlju i grijati se na požaru gradova. Divovi nisu znali živjeti slobodni, jer su bili pohlepni, glupi i svadljivi. I tako su se vratili tamo odakle su i krenuli, svojim gospodarima. A naš Jože je upravo najbolje vrste. Pokoran kao pašće, jak kao bik, zdrav kao kremen, a glup kao tele. Priča o umijeću života na slobodi. Alegorijska slika hrvatske nacionalne prošlosti, potlačenosti i poniženja. Ali i snage kojom su se Hrvati stoljećima opirali od narođivanju. Spoj legendi i tradicionalnih predaja s modernizmom. Poznato djelo hrvatskog pjesnika, prozaista i političara Vladimira Nazora. Veli Jože. Čitajte na lektire.škole.hr. Projekt je sufinancirala Europska unija iz Europskog socijalnog fonda. Više informacija o EU fondovima možete naći na web stranicama Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije www.strukturnifondovi.hr. Sadržaj ovog materijala isključiva je odgovornost Hrvatske akademske i istraživačke mreže CARNET.